Dobro večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje Dnevnik N1. Mijenjajte koeficijente, poručili vladi učitelji i nastavnici s prosvjeda u Zagrebu u organizaciji sindikata Preporod. Ako jedan sindikat može napraviti ovo, a vi ste vidjeli što može napraviti, mislim da bi se svaka vlada trebala zamisliti nad tim što mogu napraviti 3 ili 4 obrazovna sindikata. U Dnevnik ove subote još pogledajte. Nakon što je Hrvatska u veljači imala najvišu inflaciju u eurozoni, stručnjaci strahuju da bi mogla nastaviti rast idućih mjeseci. U prilog tome idu povećanja plaća i dolazak turističke sezone. Povijesni izbori u Dinamu. Navijači biraju svoje predstavnike u skupštini kluba. Biraju između 2 liste Dinamovo proljeće Velimira Zajeca i Dinamo iznad svih Ota Barića. Doći će ljudi koji vole Dinamo i koji će ga i dalje voljeti. Nekako se nadam da će to biti početak i onoga svega što se mora desiti. I stadiona i zapravo Dinama koji će i daljih 17 godina biti prvak. U katedrali u Banja Luci ustoličen novi banjolučki biskup Željko Majić naslijedio Franju Komaricu, koji će ostati zapamćen po svojim antiratnim apelima. I dalje traje istraga ubojstva više od 100 Palestinaca okupljenih oko humanitarnog konvoja u Gazi. Predstavnik UN-a koji je obišao ranjenika u bolnici tvrdi da većina imaju ozljede od metaka. SAD počela bacati humanitarnu pomoć iz zraka. Iako su jučer sindikati državnih i javnih službi potpisali s vladom temeljni kolektivni ugovor, nezadovoljstvo koeficijentima u školstvu ne jenjava. Sindikat Preporod uz 3 nastavničke grupe organizirao je drugi prosvjed u manje od mjesec dana. Vladi i resornom ministru poručili su da traže što hitnije izjednačavanje koeficijenata s ostalim zaposlenima u javnim službama. Oko 10.000 učitelja, čistačica, kuhara, tajnika i ostalih djelatnika u obrazovanju na Europskom trgu uvrijeđeno vladinom računicom uredbe o koeficijentima. Premijerova reforma svih reformi i najava jednakih plaća za jednak rad kažu za njih ne vrijede. Radim u školi 28 godina, imam 43 godine radnog staža. Znači moje povećanje u srednjoj školi je 20%. Ima kolega koji imaju 5% povećanja. Prosvjedujemo zbog naših koeficijenata koji su daleko ispod svih javnih i državnih službi. Jedino se naša plaća prikazala kroz bruto iznos, a svima ostalima kao neto. Visoka stručna sprema u državnim službama, mi bi voljeli imati njihov neto. Želim veći koeficijent pred mirovinu, da imam ipak bolju penziju. Evo, to mi je želja, ništa drugo. Osim glasnicama, oštre poruke vladi poručili su i maštovitim transparentima. Na transparentu piše izdaja, a zbog čega? Izdaja zbog toga što su nas prodali za jeftine koeficijente, 2.01 mislim. To je stvarno za prosvjetu i za naše razine obrazovanja, za naše složenost poslova ispod svake razine. Da je otkucalo njihovo strpljenje i da nezadovoljstvo ključa u obrazovanju, poručili su i šetnjom središnjim Zagrebačkim trgom. Pa mislim da sve govori ovaj papirić. Odnos prema prosvjeti i našem poslu je nevjerojatan. Želim vrijediti isto kao i svi ostali u državnim i javnim službama. Borimo se za naše dostojanstvo koje nam svaki puta ukinu i jednostavno nas ne cijene i nažalost mi na ovaj način moramo doći po ko zna koji put i boriti se za sebe. U toj borbi podršku su im dali i građani kojih je više od 40.000 potpisalo peticiju za bolje plaće u obrazovanju. Svakako da podržavamo. Zašto? Pa bez njih ne možemo. Ko će nam podučavati? Ikoga. I ovako odlaze svi, zašto ne ostaviti učitelje i dati im razlog da ostanu tu. Ja sam bio isto nastavnik i žalosno je sve da se tako dešava. Da ova vlast ne brine za učitelje koji su im omogućili da budu ono što jesu. Jer uredba nije uklesana u kamen. I još nije, amen! S pozornice su organizatori zazivali budućeg ministra ili ministricu da im za razliku od aktualnog pruži podršku u borbi za bolje plaće i položaj u društvu. Izloženi smo pritiscima agencija,
inspekcija, ravnatelja, roditelja, javnosti, jednom želimo nekoga ko će biti uz nas, ko će biti na istoj strani na kojoj smo mi. Reći će neko, pa dobro, pa vaš je dobar koeficijent, vaš je 2.11. Pa je, ali u zdravstvu je 2.51. Zašto tajnici u školama vrijede manje nego tajnici drugdje? Ako je škola ustanova, ja sam tajnik ustanove, zašto nemamo koeficijent tajnika ustanove? Iako ovaj put nisu sudjelovali u organizaciji prosvjeda, Sindikat znanosti i visokog obrazovanja pružio je podršku kolegama. Mi smo imali adekvatan poticaj, ajmo to tako reći, od strane naših članova, što ne znači da smo zadovoljni uredbom za sustav znanosti i visokog obrazovanja. Dapače, vrlo smo jasno komentirali da neke stvari nisu dobre, da neke stvari treba popraviti. I najavljuju nove aktivnosti od sljedećeg tjedna. Vi, gospodo, koji ste uredbu donosili, zbrojite se! Htjeli ste nas jeftino kupiti, a ovo bi nas moglo jako skupo koštati! Najavljuju nove sindikalne akcije, ali izvan okvira političkih kampanja, jer ova borba je za njih sve samo ne politička. Pozivaju i ostala dva obrazovna sindikata da im se u tome pridruže. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. 15 mjeseci cijene su rasle, ali je inflacija usporavala. U veljači se trend promijenio i prema Eurostatu Hrvatska je postala država s najvišom stopom inflacije u eurozoni. Je li u pitanju samo trenutni rast prije nego inflacija nastavi usporavati ili nam prijeti promjena trenda? Hrvatska ima najvišu stopu inflacije u eurozoni. Podatak je koji bi neupućenog promatrača mogao zabrinuti. Ali premijer kaže, sve očekivano, problema nema. Ona stagnira, dakle 4,1%, sve je to u okvirima onoga što očekujemo ove godine, da se inflacija nastavi smanjivati. Imamo trend smanjenja inflacije već više od 15 mjeseci za redom. To nije očekivano, a Plenković nema dodir sa stvarnošću, misle HDZ-ovi politički oponenti. Ne, to nije očekivano. Nažalost, ova vlada od ulaska u inflaciju ne radi dovoljno i nije koristila mehanizme kako bi obuzdala porast cijena, a kada je u tome apsolutno kapitulirala, onda nije učinila ono drugo što je bilo potrebno, da poveća plaće i mirovine na način da one mogu pratiti taj rast cijena. Kada neka osoba izbjegava kontakt sa stvarnošću, onda se često tom osobom u Hrvatskoj bave ljudi koji su završili medicinski fakultet pa znaju kako treba s tim osobama. Te su osobe onda najčešće na nekim odjelima gdje dobivaju redovitu terapiju i čajeve, pa se nadamo da će se jednog dana izliječiti. Nažalost, sa premijerom to nije slučaj. Premijer je ovog tjedna pri objavi rasta BDP-a najavio da očekuje nastavak trenda usporavanja inflacije, no nakon 15 mjeseci u nizu trend se promijenio i prema Eurostatu inflacija je porasla te iznosi 4,8% na godišnjoj razini. Iz vlade razloge vide u problemima u transportu kroz Crveno more i povećanju cijena energenata. Ekonomski analitičar Vušković se s time ne slaže. Na koji način onda objašnjava kako je Europa smanjila inflaciju, a s druge strane u Hrvatskoj inflacija je i dalje iznad prosječna, odnosno najviša u Europi. Mislim da je glavni problem u trgovini. Dakle, trgovina nije toliko diversificirana. Nemamo toliko različitih supermarketa, trgovinskih lanaca koji bi se vodili možda i diskontnim nekim politikama. Rast cijena energenata obično za sobom povlači i rast svih drugih cijena. A u vrijeme kada je vlada podignula plaće i povećala kupovnu moć velikom dijelu populacije, prijeti nam spirala inflacije. Nama vrlo brzo dolazi Uskrs, dolazi nam početak turističke sezone, dakle tu će sigurno biti određeni inflacijski pritisci prisutni, kao i rast plaće, dakle vlada je izglasala u veljači povećanje koeficijenata, to će se isto odraziti na blagi rast inflacije. Tu su i velike suše, što u Europi, a što i zapravo u srednjoj i južnoj Americi. Dakle, razloga za zabrinutost ima, iako iz vlade dolaze poruke da su rastom plaća i mirovina ublažili efekte inflacije. U Mostu se s tim ne slažu. Ljudi najbolje znaju kako žive i svaki pojedini čovjek najbolje zna je li prije 2, 3 ili 5 godina od plaće mogao kupiti više onoga što doista troši ili manje. Ishodno tome, smatram da bi svaki pojedini građan Republike Hrvatske trebao za sebe odvagati je li Plenković u pravu da živimo bolje ili nije. Iz Možemo kažu
vlada griješi jer je ekonomija na lošim temeljima. Mi smo potpuno ovisni o investicijama iz EU fondova i ovisni smo o turizmu. To su obje stvari koje su volatilne. Dakle, europskih fondova će nestati u nekom trenutku. Drugo, turizam može biti i ne mora biti dobra sezona. Ne možemo o tome ovisiti. Mi govorimo, dakle, i to je naš ključni dio ekonomskog programa, reindustrializacija Hrvatske, dizanje produktivnosti na svim razinama i u sektoru proizvodnje roba i u sektoru proizvodnje i u sektoru usluga i dizanje izvoza. Bez toga nema ničeg. Trendovi pokazuju da će vladin cilj od 2,5% inflacije u ovoj godini biti teško dostižan. Prijetnja postoji da cijene ponovno krenu rasti, no iz vlade kažu da će i dalje pomagati najugroženije i zato je u pripremi novi paket mjera koji bi na snagu trebao stupiti u travnju. Ilija Radić, N1 Zagreb. Snažna sredozemna ciklona utječe na vrijeme na cijelom Jadranu. U najvišem gorju na područjima iznad 1500 metara nadmorske visine pada snijeg. Tako je na vrhu Dinare temperatura zraka pala na 0 stupnjeva uz nekoliko centimetara novog snijega, javio je portal Dalmacija danas. I za jedan sat poslije podne grmljavinski oblaci zahvatili su područje Splita, te je na zapadu grada pala iznimno velika količina oborine. Na meteorološkoj postaji na Marjanu palo je 50 litara kiše po četvornom metru. Kiša je potom prešla u tuču pa se dio Splita zabijelio. Zbog velike količine oborina u kratkom vremenu neke su gradske ulice bile pod vodom, što nije rijetkost u ovakvim situacijama. Na zagrebačkom Črnomercu mlađi muškarac oštrim je predmetom usmrtio 51-godišnjeg člana obitelji, objavila je zagrebačka policija. Mladić je počeo bježati, ali su ga na ulici policajci uhvatili te potom i uhitili. Pod nadzorom je policije. U tijeku je očevid i kriminalističko istraživanje. Ubojstvo se dogodilo nešto prije 11 sati, a prema neslužbenim informacijama sin je ubio svoga oca. U Dinamu se održavaju prvi demokratski izbori u povijesti kluba. Za 25 mjesta u novom sazivu Skupštine natječu se dvije liste. Jednu predvodi Oto Barić, drugu Velimir Zajec. Upravo su Zajecu podršku pružili Bad Blue Boysi, koji su na glasanje na Maksimirski stadion stigli organizirano. Za nešto više od 13.000 članova Dinama, koliko ih ima pravo glasa, biračka mjesta otvorena su do 19 sati. I dok će 25 mjesta popuniti jedna od tih dviju lista, 35 članova tajnim su glasanjem već izabrali članovi izvršnog odbora, kojem je na čelu aktualni predsjednik Mirko Barišić. Neki su jedva dočekali 9 sati i mogućnost glasanja na Maksimiru. Desetogodišnja borba navijača dovela je do toga da prvi put mogu sudjelovati i utjecati na ono što se u voljenom im klubu odvija. Zajeca na čelu Dinama. Legendu i bivše regije i Dinamo. Ne? Gore, dolje, gore, dolje. Mislite da bi on mogu pokrenuti stvari možda nekom drugom stvari? Hoće. Na bolje. Da se makne stara garnitura, znači da dođu novi ljudi, da se nešto promijene na bolje, normalno. Da to može najbolje napraviti Velimir Zajec, vjeruju Bad Blue Boysi koji su na samom početku kampanje stali iza legende kluba i njegove liste Dinamovo proljeće. Iako se glasati moglo i online, podršku Zajecu na Maksimir došlo je pružiti i nekoliko stotina Bad Blue Boysa. A on vjeruje u dobre rezultate. Legendarni Dinamov igrač i trener na svojoj listi okupio poslovnjake, poduzetnike, ali i dvojicu članova izvršnog odbora iz redova navijača, Ivana Naukovića i Dubravka Skendera. To je jedna grupa Dinamovaca, svi ih poznamo, to su ljudi sa sjevera, sa zapada, to su navijači Dinama i hvala Bogu da je tak. Mi svi koji volimo Dinamo moramo se pojaviti u ovakvim momentima. Mislim da imamo određene šanse, navijači su ti koji dirigiraju, koji uz ljude koji su u klubu trebaju vladati klubom i voditi klub. A oni su spremni za promjenu. Što očekujete? Što se treba mijenjati? Pa sve iz temelja ukratko. Znači, vladajuća garnitura se nije baš pokazala dobrom. Ostavština Mamića je dalje vidljiva i eto, zapuhat će novi vjetrovi. Čast i ponos samo to dvoje. U utrku je ušao i Oto Barić mlađi, sin proslavljenog nogometaša i trenera istog imena. Ovo su, kaže, prapočeci demokracije, ali bitno je da je do nje ipak došlo. Ekipa je tu, mi smo... Stvarno smo ozbiljno radili na tome i mislim da imamo sjajan program i ako uspijemo
onda ćemo ga sigurno pokušati i kvalitetno implementirati. Ovdje je bitan Dinamo. Znači nije, mi tu nije, to nije nekakav osobna nekakva zabava naša. To znači, ako pobijedi druga strana, druga lista, ja ću im čestitati i imaju svu moju podršku. Na izbore je moglo izaći 13.025 navijača, odnosno svi oni koji su platili članarinu za 2023. i 2024. godinu. Lista koja osvoji najviše glasova direktno ulazi u skupštinu, a ostalih 35 članova izabrano je već prije podne. I to tajnim glasanjem članova izvršnog odbora od ukupno 87 prijavljenih kandidata. Među odabranima i Nikola Hanžel, kojeg se spominje kao moćnika unutar kluba. Bilo je tu zapravo, ne znam, skoro pa blago perverznih igara. Mi smo otkrili priču da je Nikola Hanžel kao najutjecajniji saveznik Mirka Barišića na terenu. Na taj popis od 87 ugurao i neke svoje zaposlenike restorana i tako šestoricu Karlovčana i tako dalje. I zaista, kaže sportski novinar, među 35 odabranih nekoliko je Hanželovih ljudi koji s klubom nemaju puno veze, ali sigurni su glasovi u nekim budućim situacijama. Što nosi budućnost, teško je prognozirati, ali ono što bi moralo uključivati je još veća demokratizacija, odnosno mogućnost sudjelovanja navijača u još većoj mjeri. Jer Dinamo je udruga i kao takva mora poslovati, znači mora biti udruga gdje svaki član ima pravo na svoj glas, a ne da jedna mala količina ljudi zapravo teoretski svojim dogovorom može postići isto koji prije, nije nikakva razlika. Prema tome udruga mora postojati da bude zadovolji svoje članove. A oni danas imaju priliku izreći svoj stav glasanjem za listu koja će ući u novi saziv skupštine. No to je tek početak. Jelena Bokun, N1 Zagreb. A što se može očekivati u nastavku, prati naša Jelena Bokun koja je na Maksimiru. Jelena, glasati se može još 43 minute. Kad ćemo saznati rezultate? Tako je, kao što smo mogli čuti, ti si sada rekao, glasačko mjesto ovdje ispod zapadnih tribina na Maksimirskom stadionu, kao i online glasanje, traje do 19 sati i navijači, moram reći, i dalje koriste tu svoju mogućnost, to svoje pravo za koje su se toliko dugo borili, tako da oni dalje pristižu ovdje želeći izraziti svoju sklonost jednoj ili drugoj listi. Ono što se ipak sada može već reći jest da nekako favorit na ovim izborima, kada govorimo o dvije kandidirane liste, ipak je Velimir Zajec i njegova lista. Čuli smo Bad Blue Boys su ih podržali, oni su upravo prikupili velik broj navijača koji su danas dolazili i ovdje na stadion, ali koji su glasali online, tako da se negdje neslužbeno može čuti da će on biti pobjednik ovih izbora kada govorimo o tih 25 mjesta za koje se danas moglo glasati. U 19 sati zatvaraju se mjesta, biračka mjesta, dakle ovo koje je ovdje na Maksimiru, kao i online glasanje, i zapravo vrlo brzo bismo trebali saznati rezultate s obzirom da se sve odvija elektronskim putem. Već za 19:30 najavljena je i press konferencija Velimira Zajeca koju ćemo pratiti u našem programu. Ona je najavljena upravo zbog toga što i ta lista pretpostavlja i nada se, vjeruje da bi upravo Velimir Zajec mogao biti taj, odnosno da će ljudi s njegove liste ući u skupštinu. A ono što slijedi je tek zanimljivo, već 11.3. nova skupština, dakle ova u novom sazivu, 35 ljudi, dakle koji su danas odabrani praktički unutar samih struktura kluba i ovih 25 koji će tek postati dio skupštine, sastaće se ovdje upravo u prostorijama kluba Dinamo i odlučivaće se na ovom predsjedniku. I to je nešto što je zanimljivo. Na prvu, reklo bi se, sve je riješeno već samim omjerom snaga. Dakle, s jedne strane imamo 25 ruku, s druge strane 35 i reklo bi se, Mirko Barišić tu nema puno bojazni, ne mora se bojati za svoju poziciju. Međutim, čini se da ipak situacija nije tako jednostavna. Naravno da ona lista koja uđe u skupštinu borit će se za to mjesto predsjednika i kako neslužbeno doznajemo, lista Velimira Zajeca već se itekako bori za tu vrlo važnu poziciju. Naravno, ono što se može doznati jest da oni imaju već sada dovoljno ruku, dakle dovoljno ljudi koje su uspjeli navesti na svoju listu, odnosno da uz tu listu, uz tih 25 ruku postoji još dovoljno ljudi koji će im dati podršku kako bi upravo Velimir Zajec, dakle ako on zaista bude danas taj koji će ući u skupštinu, bio i budući predsjednik Dinama. To je sve početak priče o formiranju novih tijela unutar
unutar kluba, nešto što će biti vrlo važno navijačima, jer nakon toga se bira i izvršni odbor, predsjednik kluba postaje ujedno i predsjednik izvršnog odbora, biraju se članovi, a onda je tu i nadzorni odbor i sama uprava kluba. Dakle, vrlo važna tijela koja naravno donose vrlo važne odluke i ovo je prvi puta da navijači imaju pravo glasa, iako, kao što sam rekla, u ovom slučaju biraju za 25 mjesta, čini se da su se već sada uspjeli organizirati, odnosno da su već sada uspjeli dobiti još te dodatne ruke koje bi im zaista u ovoj situaciji mogle dovesti do važnih odluka, prevlasti u svakom slučaju predsjednika kluba. To je nešto što su naravno htjeli. Kao što smo čuli, više od 10 godina borila se ova bitka. Navijači su sretni već samom činjenicom da su danas mogli izaći na demokratske izbore, ali naravno svima je velika očekivanja i od budućeg predsjednika. U ovom slučaju nadaju se da će upravo Velimir Zajec biti taj. Puno je toga što predstoji za klub. Ono što smo danas vrlo često mogli čuti je i novi stadion. Znamo kakva je situacija s ovim stadionom, ali to je tek kap u moru. Reći ćemo, puno je toga što navijači žele da se napravi kako bi Dinamo bio bolji i za njih i kako bi naravno ostvarivao između ostalog i bolje rezultate. Pred Dinamom je u svakom slučaju zanimljivo proljeće. Bila ovo uživo s Maksimira i Jelena Bupun. Sve više međunarodnih institucija optužuje Izrael za ubijanje civila okupljenih oko konvoja humanitarne pomoći u četvrtak u Gazi. Izrael je priznao da je vojska otvorila vatru, ali iz sigurnosnih razloga. Tvrde kako su većinu smrtnih slučajeva prouzročili vozači kamiona s pomoći koji su panično pregazili civile. Istraga za masovno ubojstvo preko stotine Palestinaca i dalje traje. Iako mnogi očevici tvrde kako je bez razloga otvorena vatra na civile, Izrael i dalje pristavu kako su krivci vozači u konvoju i okupljena masa. Oni stradali u incidentu govore drugu priču. بدأت الدبابة وطائرة الكواد كوبتر بتطخ على الناس المتواجدين هناك الناس اللي رايحة تجيب لقمة عيشها ولقمة أولادها. Iz UN-a poručuju kako je potrebna međunarodna istraga, te potvrđuju kako je 80% zaprimljenih pacijenata imalo rane od vatrenog oružja. My understanding from what they saw in terms of the patients who were alive getting treatment is that there was a large number of gunshot wounds as well. No, jedno je istina. Humanitarni konvoj su sigurni. Upravo iz tog razloga Amerika je odlučila pomoć poslati zrakom, bacajući pakete pomoći na tlo. Iz UN-a tvrde kako te metode nisu dovoljno efikasne. President just announced the United States will carry out airdrops of aid into Gaza in coordination with our international partners, particularly Jordan, in the case. We're also going to redouble our efforts to open up a humanitarian maritime corridor to deliver amounts of humanitarian assistance by sea. Američki predsjednik i dalje u pregovorima s Izraelom oko mogućeg prestanka vatre za vrijeme Ramazana. Pregovori su otežani zbog nedavne tragedije, ali Biden se nada najboljem ishodu. A prekidu vatre nadaju se i Palestinci. Izrael i Hamas pregovaraju preko posrednika kako bi za vrijeme muslimanskog mjeseca posta došlo do mira. No dogovora nema. Pregovori se nastavljaju tek u nedjelju. We hope that we will be able to achieve ceasefire before Ramadan. We hope that we will be able to achieve ceasefire today. And you know, we hoped that we were able to achieve ceasefire yesterday, but we have failed. Iako je dogovor oko prekida vatre daleko, silno je potreban dogovor oko pružanja pomoći. Dosadašnje metode više ne funkcioniraju. Količina koja se baca iz zraka daleko je od one potrebne, a potrepština u enklavi svakim je danom sve manje. Bruno Gazibara, N1. Dan nakon što je u Moskvi sahranjen Aleksej Navalni, građani mu i dalje odaju počast. Posjećuju groblje gdje je pokopan, te ostavljaju cvijeće i pale svijeće. I jučer su mnogi stajali u kilometarskoj koloni kako bi se oprostili od ruskog oporbenog vođe. Diljem Rusije uhićeno je više od 100 osoba. Navalnom se počast odavala i u svijetu. Svijeće su zapaljene u Parizu, blizini Eiffelova tornja. Građani su se okupili i u Barceloni i u Londonu ispred ruskog veleposlanstva. But now Putin did
the awful thing, and now I don't have any hope. I feel a bit depressed, but mostly I feel that I need to do something like a Russian citizen, because Alexei Navalny always told us to make at least something every day to bring the better Russia. Dvije zgrade u ruskom Sankt Petersburgu oštećene su, a stanovnici su evakuirani nakon snažne eksplozije usled koje su izbijeni prozori. Nije bilo stradalih, a ruski mediji pišu kako je moguće da je riječ o srušenom ukrajinskom dronu koji je ciljao obližnje skladište goriva. Nažalost, u Odesi na jugu Ukrajine dvoje ljudi je poginulo, a 8 je ranjeno nakon što se ruski dron srušio na stambeni blok u toj ukrajinskoj luci. Uništeno 18 stanova. U raščišćavanju ruševina jedan je muškarac izvučen živ. Za 6 ljudi još uvijek se traga. Gledate Dnevnik N1, ostanite s nama, pratimo i turizam na Jadranu. Iako predsezona obično počinje za Uskrs, u Opatiji su već sada zadovoljni vikend gostima. U prva dva mjeseca broj noćenja je za 50% veći nego 2019. Nakon više od 30 na čelu Banjolučke biskupije, biskup Franjo Komarica i službeno otišao u mirovinu. Naslijedio ga je Željko Majić, koji je zaređen na liturgijskom slavlju u Banja Luci u katedrali Svetog Bonaventure. Na događaju je sudjelovao veliki broj vjernika, ali i biskupa i političara iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, u kojima je bio i hrvatski premijer Andrej Plenković. Željka Majića, svećenika Mostarsko-duvanjske biskupije, zaredio je vrh bosanski nadbiskup Tomo Vukšić prema nalogu pape Franje. Umirovljeni biskup Komarica u oproštajnoj poruci vjernicima rekao da je okončao dio svoje životne misije da pomaže potrebitima i siromašnima, a sad tu zadaću prepušta novim naraštajima. Pritom je istaknuo kako crkva ima trajnu zadaću brinuti o nemoćnima i ugroženima tko god je vodio. Novog biskupa Majića, podrijetlom iz Drinovaca kod Gruda u Hercegovini, biskupija koja osim sjeverozapadnog dijela Republike Srpske obuhvaća i dio Federacije BiH, odnosno šireg Livanjskog kraja, dočekuje s jedva 20% od prijeratnih 120.000 vjernika. Svima vama, članovima dosadašnje moje biskupije, ali svima vama ako drugima koji me danas slušate, upućujem posljednji put kao dosadašnji biskup ordinari ove crkve riječi sa željom i molbom da ih dobro upamtite. Uzeo sam ih iz poslanice Hebrejima, a one glase: spominjite se svojih glavara koji su vam navještali riječ Božju, a to je Isus Hrist, jučer i danas i uvijek. Osjećaj, ponos, zahvalnost Bogu, evo, što se to dogodilo, da se mene pitala, možda ovako, onaj, iskreno, ne znam da li bi onaj reka da bude, ono, ali otišao je tim putem, već davnih godina i onaj, običaj je poslušnost crkvi, za nju je se, što kažu, vinča i nema drugi. Ono, a osjećaj naš obiteljski, ono, bio je u početku šok veliki, pogotovo u materi, ona već starija žena i tako, ode mi dite, onaj, diće gori, ovo, ono, koje svaka mater, ono. Ali evo, Bogu hvala na svemu. Svečanosti ustoličenja banjolučkog biskupa prisustvovali su hrvatski premijer Plenković i predsjednik HDZ BiH Dragan Čović. Evo kako su komentirali činjenicu da još uvijek nije usuglašen novi izborni zakon u Bosni i Hercegovini. Postoji nekakva mogućnost da u ponedjeljak, utorak eventualno damo jedan glas oko toga da smo postigli jednu razinu suglašenosti, da onda eventualno vijeće ministara u ponedjeljak i usvojite naše prijedloge. Znači, svelo se sve na dva ili tri dana, a onda bi eventualno i parlamentarna skupština trebala to usvojiti. Kako će biti, vidjet ćemo. Pokušavamo još uvijek naći dovoljno razuma da vjerujemo da te zakone, osim potrebe da otvorimo vrata
našoj kredibilnosti kad je u pitanju Europska unija, da dobijemo pozitivan odgovor i unutar sebe ne narušimo one osnove funkcioniranja Bosne i Hercegovine. To je potpuna jednakopravnost tri konstitutivna naroda, sukladno Ustavu Bosne i Hercegovine i legitimno predstavljanje tih naroda na svim institucijama Bosne i Hercegovine. Nadamo se uskoro i dogovoru o izbornom zakonu koji, kao što znate, za postojeću koaliciju na državnoj razini bio jedan od ključnih preduvjeta. Smatramo da se ta anomalija koja postoji u smislu da već 4 puta se dogodilo u izborima za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, da Hrvati nemaju predstavnika koji je izabran većinski od hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a time dezavuiramo i sam smisao onoga što je bilo dogovoreno u Daytonu 1995. da se to treba i može ispraviti ako postoji politička volja. Prijedlog koji je bio predstavljen, čini mi se, na sastanku čelnika u Laktašima je korak u tom smjeru. Razgovori se nastavljaju i mi se nadamo da će u jednom trenutku doći do konsenzusa, jer Bosna i Hercegovina će, siguran sam, bolje i skladnije funkcionirati ako su svi narodi u njoj zadovoljni. Ponovno iz Hrvatske. Na jezeru Jarun održana je manifestacija Zajedno za otporniji Zagreb u povodu obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite. Cilj je podizanje svijesti građana o brojnim rizicima i ispravnim obrascima ponašanja u katastrofama. Za najmlađe posjetitelje pripremljen je zanimljiv program koji uključivao pregled opreme i vozila korištenih u civilnoj zaštiti, kao i demonstracije modela potresa, poplava i erozije tla. Djeca su mogla sudjelovati u simulaciji spašavanja na vodi, naučiti osnovne tehnike pružanja prve pomoći oživljavanja te isprobati kako se postavlja šator. Dodatne aktivnosti uključivali su vožnju u malom vlakiću, korištenje simulatora potresa i potragu za skrivenim odašiljačem. Za starije su posjetitelje organizirane akcije dobrovoljnog darivanja krvi te mjerenje krvnog tlaka i šećera u krvi. Manifestaciju obišao i gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević, koji se Jarunskim jezerom provozao na skuteru Crvenog križa. Zagreb ima oko 3000 članova civilne zaštite. U svakom slučaju, ono što bih posebice naglasio jest da se stalno pripremamo za najgore. Nadamo se da do velikih nesreća neće doći, ali pitanje je samo uvijek kakvih i kada, a ne ako. I u tom smislu pozivam sve građane da se učlane u civilnu zaštitu grada Zagreba. Ja sam i sam, prije nego što sam postao gradonačelnik, prije nego što se bavio politikom, bio član civilne zaštite, volontirao i mislim da je to jedna plemenita stvar. I evo, pozivam sve građane da to naprave prije nesreća. Jer kad se velike nesreće dogode, tad ako nemate opremu, ako niste barem bazično educirani, tad je već kasno. I tad je teško onda da možete stvarno i pomoć. Turistička predsezona na Jadranu najčešće počinje za Uskrs. No u kraljici hrvatskog turizma Opatiji predsezona je već počela. Nastavila se nakon dočeka nove godine na zimske mjesece. Na Kvarneru tako bilježe 50% više noćenja u siječnju i veljači ove nego 2019. godine. Ništa im neće ovaj dan pokvariti. Vesela družina prkosi dosadnoj kvarnerskoj kiši i ne smeta im. Već po 10. put valjda smo ovdje. Jako nam se sviđa, zato navraćamo svake godine. I ljudi, i ovaj park je prekrasan, i hoteli, i sve. Na vikend je iz Slovenije stigla i ova mlada obitelj. Pa dobro, samo vreme nije najbolje. Jeste li u hotelu, privatnom smještaju? U hotelu, da. I kako je smještaj, ili dobro? Pa dobro je tu, u redu. Na Kvarneru predsezona nikad bolja. Zadovoljni su i mali iznajmljivači. Stvarno iznad očekivanja. Evo, veljača nam je bila popunjena, pa evo, skoro cijela. Cijene jesmo malo korigirali ove godine, moram priznati, sad pogotovo u veljači, vjerojatno je zato i bio taj boom, malo smo se više popunili. Mislim da im nije skupo. Možda stvarno nije. I think it's a little bit high than the last years ago. It's always a little bit high, like in whole of Croatia. You know it before when you go. I'm not the problem for 3 days. Un po' l'inflazione, un po' probabilmente queste cose hanno contribuito a, diciamo, un accentuarsi dei prezzi, però ritengo che siano ancora abbastanza abbordabili. Terase kafića ugodno popunjene, a konobari užurbani.
U Opatiji vikend u prosjeku provede oko 2000 gostiju. Bude li lijepo vrijeme i za Uskrs bi mogli padati rekordi. Za ožujak očekujemo da će se i tjedan značajno bolje popuniti s obzirom na to da počinje sezona kongresa, a naravno bliži nam se i Uskrs. Opatija je jedna od popularnijih destinacija, tako da evo zaista mi smo već sada na više od 90% popunjenosti. Biće otvoreno 9 naših hotela u Opatiji, Ičićima, Mošeničkoj Dragi. Diči se Kvarner sve boljim turističkim brojkama. U prva dva mjeseca ove godine ostvareno je 50% više noćenja u odnosu na 2019. Vratili su se i domaći gosti. 25% više nego 2019. a slijede tu odmah i Slovenci i Austrijanci. Također je vrlo dobro da i daleka tržišta poput Sjedinjenih Američkih Država bilježe u ovoj godini 100% povećanje u odnosu i na prošlu godinu, ali i na 2019. Gospodarstvo voli velike brojke, ali ne bude li u planu održivost brže no što mislimo, mogli bismo gledati španjolski scenarij nekontrolirane turističke najezde od koje većina građana ima više štete nego koristi. Borna Šmer, N1, Opatija. Nakon pobjede na Dori, Marko Purišić, poznati kao Baby Lazanja, sinoć se vratio u rodni Umag, a njegovi sugrađani priredili su mu nezapamćen doček. Središnji trg 1. svibnja bio je potpuno popunjen ljudima. U prvim redovima bila su djeca koja su vatreno skandirala Baby Lazanja. On je pak s cijelim svojim timom izašao na pozornicu na kojoj je odgovarao na pitanja iz publike. Između ostalog rekao je da već ima snimljen cijeli album, ali da će ga nakon ove pobjede ipak premiksati da bude što bolji, te da se nada da je svojom pobjedom otvorio vrata nekim drugim glazbenim žanrovima u mainstream medijima. Podsjetimo, Baby Lazanja je s pjesmom Rim Tim Tagi Dim prošle nedjelje premoćno pobjedio na Dori, osvojivši preko 90.000 glasova publike, odnosno više od 50% svih koji su glasali, a prvi je bio i prema ocjenama stručnog žirija. On će u svibnju predstavljati Hrvatsku na pjesmi Eurovizije u švedskom Malmu, a od prije neki dan vodeći je na europskim kladionicama. Nedjelja nam donosi proljetno vrijeme uz južinu i visoke temperature, detaljnije Kristijan Božarov. Dobro večer, poštovani gledatelji. Cijeli radni dio tjedna pratili smo ciklonu koja nam je donosila oblake, mjestimičnu kišu, osobito na Jadranu i obilniju, a srećom tijekom subote njen utjecaj je malo oslabio, iako je i danas ponegdje bilo kratkotrajnih pljuskova, osobito duž jadranske obale. Temperature zraka ostale su iznad prosječno visoke. Noć pred nama donosi većinom suho vrijeme, u unutrašnjosti se do jutra mjestimice može stvoriti magla. Nedjelja nosi povoljne proljetne vremenske prilike, bit će djelomično sunčano i u većem dijelu Hrvatske suho. Postoji neka mala mogućnost za malo kiše ili lokalni pljusak i to uglavnom uz Jadran te na dijelu obale i zaleđa. No to će biti rijetka pojava, tako da će u većem dijelu Hrvatske nedjelja donijeti povoljne vremenske prilike za boravak na otvorenome. Što se temperatura tiče, ostaje pravo proljetno vrijeme, ni tijekom noći neće biti odveć hladno, u unutrašnjosti vidimo temperature uglavnom između 3 i 8 stupnjeva, vidljivost ujutro može smanjivati kratkotrajna magla. Duž Jadrana će temperature biti većinom oko 10-12, uz uglavnom umjereno već polako i jačanje juga. To jačanje juga osobito će se osjetiti u poslijepodnevnim satima, kada će duž čitave jadranske obale jugo pojačati na jako do večeri, možda i olujno. To će naravno donijeti i visoke temperature od 15 do 17 Celzijevih stupnjeva. Toplo i pomalo vjetrovito bit će i u unutrašnjosti uz jačanje jugozapadnih vjetrova, tako da bi dnevni maksimalac i na kopnu bio većinom između 15 i 19 stupnjeva. Prave proljetne brojke. Sljedeći tjedan u unutrašnjosti nosi i dalje promjenjivo i relativno toplo vrijeme. Malo kiše može pasti gotovo svaki dan, ali čini se da je najkišniji dan srijeda kada će sa sjevernim vjetrom malo ohladiti, pa u drugoj polovici tjedna imamo više suhoga vremena i mogućnost za slab jutarnji mraz. Na Jadranu također promjenjivo i nestabilno. Kiša, ponegdje i grmljavinski pljuskovi izvjesniji su na samom početku tjedna, u ponedjeljak pa je utorak malo bolji, pa srijeda opet lošija uz pljuskove, a zatim u drugoj polovici tjedna nešto više suhoga vremena i ovdje možda tek koji stupanj hladnije.
Za kraj ponovimo, nedjelja nam donosi povoljne vremenske prilike, u većem dijelu Hrvatske suho, barem djelomično sunčano, malo kiše uglavnom na sjevernom Jadranu i u Gorskom kotaru, a temperature zraka ostaju proljetne. Ugodan nastavak večeri. Toliko o dnevniku, pratite sve vijesti na našem portalu N1 Info.hr. Hvala na pozornosti i doviđenja.